Jo, majko, znaš ono kad je 3.35 ujutru i kad ti sam sebe pogledaš u gledalo i kad skapiraš da si toliko ružan da ti to nije jasno. Života bi moga, četiri dana nisam snimao, nisam samog sebe gledao u gledalo ovako glavatog debilnog i sad kad se pogledam i skapiram, brate mili, koliko sam ja u stvari glavat ružan i pogledaj ovaj moj, pogledaj moju piramidicu na glavi, sine moj, klasični Johnny Balotelli, hashtag u komentarima, Johnny motherfucking Balotelli, Johnny El Sharavi jedan kroz jedan, znaš, ono, <laughs> uglavnom, desne na familiju broj što mi nas kako zdrav se svini, još opuštine, sve kod nas ti da mi uživati u životu, a danas, ljudi moji, pošto je 3.35 ujutru, svi znate što ja volim da radim u 3.35 ujutru, <laughs> pošto sam i da mucam, volim, ljudi moji, da... Da radim kako lako serijal, tako da KFC kako lako serijal, like! I evo nas, dragi moji ljudi u KFC 24 Mobile najjače igrici u svemiru A danas nastavljamo sa najjačim serijalom u istoriji KFC 24 Mobile A to ljudi moji kako lako će onijem na trećem akauntu napraviti najjači mogući tim u KFC 24 Mobile Danas otvaramo brda pekova i nadam se da će me KFC bogovi je i pogledati I da ću danas apsolutno nešto kvaliteta dobiti Inače ja kad otvaram pekove u tako u 3, u 4, u 5 ujutru nikad ništa ne dobijem Tako da će danas biti teška kriza, užas i današnji pek opening Uopšte neće biti kvalitetan, tako da ja bih vam iskreno preporučio da bacite dislike i da izađete s ovog klipa. Šalim se naravno ljudi, molim vas, bacite like i <laughs> ako treba i subscribe, znaš ono, ako baš ono hoćeš pritisniti ono crveno. A ja ću odmah za početak da otvorim ovih pet pekova i odmah, odmah da udarimo brate najjače moguće. Jer iskreno želim da dobijem garinču, želim da dobijem debelok, želim da dobijem ćelavog zidana. Želim da dobijem Van Bastena. Želim Mbappéa. Želim Halanda, Želim Benzemu i sad i odmah. Želim u jedno peku da dobijem i Halanda i Mbappéa zajedno. Zamisli to. Može i eto. Može i Luis Figo. Može god Može i Puškaš i Čalton, i Maldini. Može, brate mili, i Ronaldo i Bellingham. Svi, brate, mogu. Samo da je nešto kvalitetno. Samo da je nešto dobro. Samo da je dobar walkout odmah. 6K. Kaj je sad. Kaj je odma, Kaj je ovde. Huh, kako lako. Standard. Pek od 50 plus. Ka je sad, kaj je ovdje. Jebote. De, moguće da neće biti Čak Čekaj, stvarno? Koliko sam igrača dobio? 15 igrača i neće biti walkout? Stvarno? Čekaj, ovo stvarno nije walkout. I, i stvarno mi izlaze bronzi i silver katice. I, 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 i. <laughs> Ovo je nešto najglupije što sam u životu uradio. Ovo je nešto na ovoj 6250 gemova. Da li ste vidjeli nekada, da je neko gluplje potrošio gemove? Ne, vreme je sad, pošto je 335 ujtu da kenjam ko kralj. FIFA je daleko bolja igrica što stiše pekova Ovaj KFC najgor igrica ikada Kogod I kako si mogo da se odvojiš od FIFA I da smišiš ovako govno od igrice Pojebote KFC K Svi u komentarima KFC tiško ono govno, govno Govance, smećance Ono najveće E tako sad sam se ono ispovedio <laughs> Sad možemo da nastavimo da otvorao pekove Sad idemo na ono ovaj pek Iz ovog peka Ako ne dobijem 94 Ronalda Debelog Ronalda Ili Zidana Života mi moga Idem brate Znači na i i, na, znači, e, kako je EA, razumeš, sigurno ima neka viša zgrada od ea -a. Idem na tu višu zgradu i ima da stojim na tu grad, zgradu i da pišam od ozgo na Majke mi je rođene, jer mi se piša na ovaj pišljivi jej Pu, govna, jedna smrdljiva ona. <laughs> baš sam repoložen danas da kenjam, izvinite ljudi evo, evo, pristojiću se zbog vas, znaš, ono. Ajde, daj mi, molim ti ikonu, molim te, nemoj nešto, u, ikona je dobro, nemoj samo da hero. Dobro, Holandija, Striker, Van Basten, može, može, Van Basten, može, može vam persi. <laughs> A sam se ispalio. Kako lagani vam persi. Kako sam se lagano ispalio. Znaš on kad misliš da je vam Basten, izađe vam persi. Brat, moj vam persi. Volim ja vam persi, ali mogući ovo, brate. Moglo je re realno nešto bolje. Nastavit ćemo isto da otvorim ove pekove. Idemo sad, ljudi, odmah. Na šta, na šta ćemo sad? Sad idem da otvorim ovo dva peka i nadam da ću iz ova dva peka nešto dobiti. Ajmo, kako lagani uh, volkout je. Kako lagani je. to je to ikona, odmah ikona, odmah, nemoj stranker, molim te. Kem, kem, oke, okay. oke, okay, ovo mi se baš sviđa. Bekem, bekem, beke. bek, bekem, bože me sačuvi, berkamp, berkamp. Berkamp! Berkamp! berkamp. <laughs> kako lagani Berkamp! Aaaaaah! Oh. I ovaj neki nebitni 80 jedinica, kako mi se osladi ovaj peksad, Uf kako mi se osladi ovaj peksad, kako bi sad nekog uzeo, brate, poljubio u jeju, okačio njegovu ikonu, znači ovdje da stoji, me, ko god izmislio KFC 24 mobilima, ovdje da mu okačim sliku, ili ipak neću, ipak je dalje očajna igrica, mo ne, mm. Ped, Pedro, brate, Pedro, raspali Pedro. Nisam znao da Pedro još uvek igra futbal, strašno. Idemo još dva opeka, ajmo, ajmo i ajmo kako lagani ništa, kako lagani ništa, kako lagani oče. Znaš, tačno vidiš da će biti katastrofa. Čim dobiješ dobru prvu karticu, aj mi daj garinču ili daj nešto zanimljivo. Daj mi neko štopera, daj nešto onako skuplje malo. Mm, katastrofa, <laughs> katastrofa žešća, brate, ono. Užas brate. ajmo još dva pa ćemo da otvorimo malo više. Ili ću ono po dva lagano pa šta god da dobijem dobijem. Okej, okay. okej, okay. okej, okay. okej, okay. idemo još dva, okej, okay. okej, okay. kako lagano, ništa. Idemo sad da otvorimo ovaj, moram da otvorim, moram, moram, ne mogu brete, zvono ne mogu da se moram da otvorim ovaj pek. Moram ajmo daj mi nešto kako lagano daj mi nešto kako lagano garinčicu jašina puškaša Müllera mi daj, daj nešto kvalitetno, daj mi nekog štopera, brate, fali mi možda neki štoper, jedan kvalitetan, možda, slučajno, ne daj Bože, bitno da ikona, ikona Španija, centralni bek, možda, striker, nemoj, molim te, Hiro, katastrofa, teška, 89, morijenteš, kako ću ovog lika da prodam, vi ljudi moji niste svesni, kako ću ja, ili ću da prodam vam Persija, nekog u njih ću sigurno da prodam, 3 miliona, možda i ti morijenteš, a, ko da se prodaš? Ma katastrofa, brate mili, ma katastrofa svoj i sve katastrofa. Ovo se sve teško sranje, znaš, ono, <laughs> kako se da se razpoložim da kenjam? Svi primetili ljudi moji, ovo, ovaj, ako ste primetili, bacite, ali, idemo sad ova 4 peka, idemo sad ova 4 peka, pa i sad, ako ovdje ne bude walkout, davim sve živo, molim te, molim te. Klasično neće biti walkout i to neke jadne očajne kartice koje su totalno nebitne, molim! šta? Idemo da otvorimo ovaj po sto ovaj standardni, znači standardni player spek iz ovog peka, pa je sad ono jadni walkout jedan kroz jedan. Neće biti ni jadni walkout, jadna 78-ica, otvorit ćemo čisto još jedan ovaj pek i onda se vraćamo opet na one pekovi i onda ćemo da mešamo i šta god dobijem, dobijem i naravno da nećem ništa dobiti. Moguće je da ja ne mogu da dobijem jednu pristojnu normalnu karticu, slučajno, znaš, ono. Mislim, dobio sam ja ok kartice, znaš, ali kako lagano bi bilo lepo sad da on ovdje izlazi jedan onako fin, lep, slučajno Drabovski, Dra Dra Dragovski, Drabovski, Dragovski, ne znam kako se ovo izgovara, Finlab Dragovski, <clears throat> sad ću da otvorim, pa i sad koliko ću, Avrabat, ok, Avrabat nije ni loše, ajde da otvorim jednu deskomada. komada, ajde da otvorim deskomada i šta mi, da, dami mi, naš ono, please, daj nešto kvalitetno, daj nešto ok, molim te, kako lagani walkout, Ladno neće, jau, Dani Olmo, jel moguće je ovo? Ajoj, aj ajoj, ajoj, kukula mi, kukala mi majka, kakav pek je, kako će, pek idemo da otvorimo po dva, ajmo, po dva ću do kraja da otvorim i bolim ovo šta god da dobijem, znači nebitno je, ajmo, kako lagani walkout, kako lagano dobiti ono nešto nebitno. Kako me ovi pekovi bijaju, ovi pekovi me strašno ubijaju. Ajde što sam potrošio 1250 gemova, ajde nema veze. Ajde što iz ovih pekova apsolutno ne mogu da dobijem ništa i dobijem esencija koji me apsolutno ne zanima. Kako ću ja prodati esencija? Pa to je nehumano. Kako ću njih sve diskardati i prodati? Ma ne, ovaj KFC katastrofa. Užas. Uh, šta ćeš mi ti sine? I dobio sam ovog nekog iz Brazila. Katastrofa. Katastrofa, katastrofa totalna, katastrofa jaka. Jaka katastrofa. Dobro, ajde. on donekle znaš ono, oke, okay, možda prođe znaš ono. Ne loš. Hajmo, lagani, molim te, lagani neki, lagano ništa, ej. Lagano ništa i koliko mi je ostalo, ništa. Ajde, otvorit ćemo za kraj desk komada i da me bogovi i vide. Ajde sad iz ovih deset komada, volkao da se zavrti, da izleti ona lepa, prelepa animacija koju ste i je napravili i da bude slučajno debeli Ronaldo. <laughs> ja bi to jako volio, cenio i poštovo sa strane vaše. <laughs> Ova igra je najbolja igra na svetu. Vi ste mislili da postoji bolja igra od ove? <laughs> Zajebali ste se! Ova igra je, brate. Ova igra, ovi pekovi. O, o, on je normalno. Ma Dobro, ok, dobio sam nešto. Mislim, dobio sam nešto, nisam zadovoljan nikako. Iskreno, baš nisam zadovoljan. Ajde ovaj pek da otvorim, ajde ovaj pek da otvorim. Kad sam već tu, možda iz ovog peka nešto dobijem. Da, pa dobio sam Silvera. Nemoj, brate, mnogo je i to, znaš ono. I Silver je preterano znaš. Idemo ovaj, idemo ovaj pek, iz ovog peka, realno, brate, centralni bek kad bi dobio, brate, Van dajka, slučajno, ne daj Bože, znači, Van Dijk, brate, u pobe mi kaka šika u med, znači, nemoj ništa drugo sem Van dijk da mi daš, molim te, nemoj samo griliša, brate, sanjaću ga života mi moga. Portugal, cf. Mislim, jeste moj čovjek iz Liverpoola, ali... <laughs> Moj pogled govori više od hiljadu reći. Aj, oj, cf. Znaš, ono, ne znam da li možda bude super sub. Definitivno možda može, ali ne znam. Ali mora bude cf, brate, znaš, ono, mogu si bilo koju drugu poziciju. Čak bi prihvatio i griliša pre nego mog Diego Žoticu. Ali nema veze, imaš koji pek neki. Vidimo ovaj pekaljane moje pojene. Jebi ga, žalosno I, Mislim, ja još tu dosta pekova koje još neću da otvaram, jel, znaš, ono, čekamo. Čekamo dalje. Ništa ljudi, ja ne biš da, da, kenjam, vi ocenite ovaj pack opening, kako vam se čini, kako vam se sviđa. Neću danas da vam pokazujem ekipu iz jednog prostog razloga, zato što neću. <laughs> Jer tu treba još dosta, dosta toga da se uradi. Mislim, ne smijem da vam pokažem ekipu. Tek kad budem složio, vidjet ćete kakav će to tim da bude. Pa bože, bože tako da ljudi obavezno bacite like na ovu prvu epizodu kako lako, kako baš je kako lako bila, je. kako te... Baš je jedna kako teška onako očajna epizoda jer sam dobio toliko silila i bronz igrača u životu nisam dobio, u životu nisam sanjao i to je to, eto ja ne više zadužio, Hvala ljudi što gledate što pratite, hvala vam za 19k folova jest pratilaca. Hvala vam ljudi, nisam ni zamišljao da ću ikad doći s ovim mojim glupiranjem do, do, toga, sa igranjem ove glupove igrice do toga. Hvala ljudi što me gledate, što me pratite. Ne ja znam šta da kažem. Hvala vam ljudi. Hvala vam puno, vrać. I familio moja. I to je to. Idem sada spavam i da ne gledam ovu igricu narednih 10 dana života bi moga. Ko radi u jeju, da bogi. znači ono na lomači kao veštiće spalili, znači...